Pa ne možemo ništa raditi. Mislim da smo odigrali dobru utakmicu, da smo stvarno i dominirali, da smo bili dobri u posjedu, da nije bilo lako probiti. Stvarno su bili jako defanzivni, naravno znali smo da će preko hođaja najviše prijeti iz kontri. Stvorili smo dosta prilika, morali smo zabiti bar jednu, mislim da bi bila naša pobjeda da smo uspjeli prvi zabiti, ali čestitam Belupu isto na pobjedi, nemamo šta, oni su uspjeli taj jedan, eto ispalo je okvir, jedan udarac u okvir gola poentirati, a mi se okrećemo i idemo dalje. A sretan se, došla nakon dugo vremena i došla je utakmica i nismo bili u pravom izdanju. Rijeka je stiskala, imali su velik pritisak, ali jednostavno prvo poluvrijeme smo igrali tako kako smo igrali, drugo je bilo puno zanimljivije za gledat općenito. Imali smo mi dvije šanse, Rijeka još malo više, evo, zabili smo opet gol iz prošlogodišnje kombinacije Hođa-Crnaca.